Čaplinom je punih 10 godina vladao samo jedan čovjek, HDZ-ovac Pero Marković. Nedavno je Pedi Ždaun Markoviću zabranio obavljanje svake javne funkcije. Međutim, nema nikakve sumnje da je od Markovićeva smjena stigla prekasno, jer je HDZ-ova elita u međuvremenu od Čapljine napravila grad bez ikakve perspektive. 60 minuta na jugu Hercegovine. Zvonimir Jukić. Grad Čapljina prije rata sigurno je bio jedan od najvažnijih gradova u Hercegovini. No, uslijed poratne prometne izoliranosti, promjene strukture stanovništva i nebrige HDZ-ovih vlasti, ovaj grad u svakom pogledu stagnirao, a u korist zapadnohercegovačkih mjesta. Čapljina je prije rata bila urbanizirano, prometno, kulturno i gospodarsko središte jugozapadne Hercegovine. No danas ovim gradom hara nezaposlenost i apatija. Posebno su ugroženi mladi ljudi. Slaven Cvitanović, predsjednik je Čapljinskog ogranka HSS-a. U politiku ga je s nepunih 27 godina natjerala, kako sam kaže, sveopća besperspektivnost. Evo recimo da prođemo do srednje škole, da pogledamo klupe okolo, šta se nudi, momcima se nudi droga, nude im se poker aparati i te stvari. To ne vodi nikud. Vodi samo da djeca ne završavaju srednju školu, imamo probleme na ulici. Na pitanje odlasku mladih iz Čapljine Cvitanović odgovara. Mislim da mi možemo pričati njima nešto, ali ako on nema za otići na kavu, ne može njemu niko zabraniti da on ne ode negdje. Teško je, možemo mi finu priču nekom prodavati, ali svak zna šta se događa. Na račun stagnacije Čapljine, kako otkrivaju ovdašnji politički predstavnici i stanovnici, napredovale su zapadnohercegovačke općine. Pa vidite, ja ću vam ovdje biti direktan. Ljudi, čelnici Čapljine za svoje pozicije su prodali, to možete vidjeti od razvoja, znači kako su se razvijali političari u Čapljini, gdje su završili, gdje su sada. Nadalje, za svoje pozicije su prodavali Čapljinu i čapljinske ljude i narod i sve ostalo. Krešić navodi i primjer vojske. Generala u Čapljini nema izuzev Neđe Obradovića koji je doveden. Svi su drugi iz zapadne Hercegovine. A isto tako možete i masu drugih stvari vidjeti kako je Čapljina nastradala u ovom ratu. I Čapljina, i Stolac, i Neum. U korist zapadne Hercegovine. On iznosi konkretne podatke koji ukazuju na gospodarsko propadanje ovoga grada. U prijeratnom periodu Čapljina je upošljavala otprilike oko 8000 radnih mjesta gdje su uvijek plate bile na vrijeme i u redu. Sad, po nekim pokazateljima koje mi imamo, otprilike nešto oko 1200-300 ljudi je upošljeno i radi. Za razliku od običnih ljudi, Čapljinskoj nacionalnoj eliti, okupljenoj oko nekadašnjeg gospodara života i smrti, Pere Markovića, u vrijeme teških ratnih godina procvjetale su ruže, te su oni došli u posjed svih čapljinskih tvrtki koje su razorili i pretvorili u vlastite tvornice novca. Primjera radi navedimo da je nekadašnji pogon Energoinvesta u ovome gradu pod svoju kontrolu stavio Šćepan Krešić, predsjednik Čapljinskog HDZ-a. Zaposlio je svega 10 radnika. Ilustracije radi, ovo je poduzeće prije rata zapošljavalo oko 1000 čapljinaca. Niže rangirani Markovićevi epigoni u ovom su gradu dobili pravo da bez ikakve kontrole eksploatiraju šljunak. Čak 12 tvrtki u Čapljini u ovom momentu vadi šljunak iz Neretve, a nije poznato da se jedna od njih drži propisanih ekoloških standarda. Novcem zarađenim na račun dobara koja pripadaju svim građanima ovoga grada, ovdašnji vlastodržci kupili su u susjednoj Hrvatskoj vikendice i stanove, iz kojih povremeno u skupocjenim vozilima pohode svoj sada već bivši grad. Ono što nisu mogli direktno privatizirati, Markovićevi su ljudi pod svoju kontrolu stavili putem založbe Kralj Tomislav. Protiv najodgovornijih osoba u ovoj založbi trenutno se vodi postupak za kriminalne aktivnosti. U Čapljinskoj općini posebno zanimljivo je selo Gabela, koje je u vlasti alijanse za promjene dalo čak 2 ministra. Federalnog doministra unutarnjih poslova, Tomislava Limova, zatekli smo u obiteljskoj kući u obavljanju svakodnevnih poslova. Jer kao što znamo, ovaj južni dio Bosne i Hercegovine je inače u jednom razdoblju 70. godina imao snažan napredak, ali je spletom raznih okolnosti došao sad u poziciju da je podređen razvoju nekih općina koje su to vrijeme gledale na Čapljinu kao središte. Što se tiče pak povratka izbjeglih u Čapljinu, on je u početku išao veoma sporo. Povijesni gradić Počitelj teško je devastiran tijekom posljednjeg rata, no danas se život vraća u ovaj srednjovjekovni grad na domak Čapljine.
Profesor Aladin Veledar, koji je porijeklom iz Počitelja, vjeruje u suživot i obnovu. Profesor Veledar upozorava da se stvarne vrijednosti svetih knjiga trebaju primijeniti onako kako su i zapisane. Ja bih rekao ovdje one biblijske poruke. Kada ne čini zlo u ime dobra, kako kaže apostol Pavle, ne čini ništa loše drugome što ti nije drago da čini drugi, ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga. Kada bi se svi mi pridržavali tih biblijskih poruka i sve te knjige Biblije i Kur'ana, onda stvarno nikada niti bi ratovali, niti bi odavde išli. Ono što je zanimljivo navesti kada je Čapljina u pitanju jeste da su u ovome gradu sve tri bogomolje, za razliku od ostatka Hercegovine, tokom rata ostale čitave. Međutim, ni u jednoj od njih u poratnom razdoblju iz raznoraznih razloga nisu se obavljala bogoslužja. Bogoslužje se u džamiji pravoslavnoj crkvi nije obavljalo iz poznatih ratnih razloga. Što se tiče katoličke crkve, nju su 4 godine zazidanom držali čapljinski katolički vjernici, nezadovoljni odlukom mjesnog biskupa da se svećenici s Franjevačkog reda u ovome gradu zamijene svećenicima Petrovcima. Dolaskom fra Mile Vlašića crkvena zgrada u ovom gradu ponovno je dobila svoju funkciju. Smjenjivala se carstva, uprave i crkvene i političke, ali je fratar tu ostao sa svojim narodom želeći nadići sve ono, čuvajući vjeru u Boga, čuvajući zajedničku slogu, pomažući na svim razinama i vjerskim i kulturnim, ali i ovim drugim, liječeći, prosvjećujući i tako. Na pitanje o međuvjerskoj toleranciji fra Mile je odgovorio: ljudima je danas uistinu nekako prioritet ta borba za život, egzistenciju. I mislim da je to nekako na prvom mjestu. Ondje gdje se stvore vrlo siromašni uvjeti, lako je razbuktati i određene strasti. Obični ljudi iz Čapljine, za razliku od predstavnika vlasti, i tijekom rata su se iskazali štiteći svoje komšije. O tome svjedoče i srpski povratnici u ovaj grad. U Čapljini je ostao znatan broj Srba za vrijeme najvećih stradanja. Ostali su živi u stanovima. Lijep je primjer u naselju Grabovina, gdje su komšije Hrvati čuvali komšije Srbe. O stanju u Čapljini htjeli smo razgovarati i s čapljinskim načelnikom Stjepanom Šutalom iz HDZ-a, no on nije našao vremena za našu ekipu, demonstrirajući na taj način prije svega neodgovornost spram vlastitih građana. S obzirom na sumnjive rabote koje su o čapljinskim vlastodržcima izišle na vidjelo, moguće je da je načelnika Šutala bilo sramota izići pred kamere i javno progovoriti o smjeni Pere Markovića zbog zloupotrebe ovlasti, nezaposlenosti mladih i razvojećenih branitelja te ratnom profiterstvu u gradu kojem je na čelu. Grad Čapljina najvjerojatnije još će dugi niz godina trpiti posljedice pogrešne politike Pere Markovića i njegovih epigona. Zanadati se samo da će ovaj grad što prije vratiti barem dio šarma kojeg je imao prije rata. Za politički magazin 60 minuta iz Čapljine, Zvonimir Jukić.